Zahtjev za raspuštanje Hrvatskog sabora, kojeg smo u petak predali zajedno s ostalim oporbenim zastupnicima, odraz je ozbiljne zabrinutosti stanjem demokracije i povjerenja u ključne institucije pravnog sustava. Ovotjedna rasprava na tu temu, kao i masovni prosvjed održan ovog vikenda, nisu samo reakcija na posljednju aferu izbor glavnog državnog odvjetnika, već i odraz nezadovoljstva građana. Ovog puta u središtu afere našao se DORH, institucija u kojoj bi građani trebali imati povjerenje, a glavni državni odvjetnik trebao bi biti osoba neupitnog integriteta. Nažalost, gospodin Ivan Turudić nosi sa sobom teret brojnih afera koje bacaju sumnju kako na njegovu profesionalnu etiku, tako i na ciljeve za koje će se zalagati. Afera Turudić samo je jedna u nizu brojnih afera HDZ-a. Građani su umorni od političke nekulture i skandala koji narušavaju povjerenje u demokratski sustav i vladavinu prava. Stoga ne tražimo raspuštanje Sabora zbog ove jedne afere, već zato što smo uvjereni da naša zemlja zaslužuje bolje. Tražimo izbore jer smo umorni od političkih skandala, umorni od nedostatka transparentnosti i od neprestanih prijetnji slobodnom i neovisnom sudstvu. Potrebno je mandat vratiti građanima kako bi nova saborska većina s punim legitimitetom dala povjerenje novoj vladi. Smatramo kako je upravo ova naša koalicija dovoljan primjer kako Hrvatska može bolje. IDS, Fokus, Reformisti i PGS su na primjerima uspješnog vođenja lokalnih sredina pokazali da je moguće razvijati Hrvatsku u jednom drugačijem smjeru. Ta iskustva i vrijednosti spremni smo preslikati na cijelu Hrvatsku. Kroz našu koaliciju želimo pokazati da je moguće voditi državu s integritetom, odgovornošću i znanjem. Još jednom ovim putem pozivamo sve kolegice i kolege da podrže zajednički zahtjev za raspuštanjem Sabora i da što prije pristupi raspisivanju parlamentarnih izbora. Hvala.